Postoji jedna biljka koju gotovo svi poznaju, ali većina ljudi nikada ne iskoristi njezin puni potencijal. Danas ću vam pokazati jednostavan recept koji se priprema za nekoliko minuta, a koristi se već generacijama. Riječ je o ružmarinu. Na kraju videa pokazat ću vam i jedan detalj zbog kojeg ovaj pripravak može ispasti puno kvalitetniji. Zato nemojte preskočiti završetak. Dok skidam listiće s ove grančice, vrijedi znati zašto je ružmarin toliko cijenjen. Osim što jelima daje prepoznatljivu aromu, bogat je prirodnim antioksidansima i eteričnim uljima. Upravo zbog toga stoljećima ima posebno mjesto u mediteranskoj tradiciji, gdje se nije koristio samo u kuhinji, nego i za pripremu raznih prirodnih pripravaka. Mnogi ga i danas rado koriste za opuštajuću masažu nakon napornog dana, zbog njegovog ugodnog mirisa i osjećaja svježine koji ostavlja na koži. Sada uzmite čistu staklenu posudu i u nju stavite svježe listiće ružmarina. Nije ih potrebno sitno sjeckati, dovoljno ih je lagano zgnječiti prstima kako bi otpustili dio svoje arome. Zatim ih potpuno prelite kvalitetnim maslinovim uljem, tako da ni jedan dio ne ostane iznad površine. Lagano promiješajte, zatvorite posudu i spremite je na tamno i suho mjesto. Ostavite da ostoji 2 do 3 tjedna, a svakih nekoliko dana kratko protresite posudu. Na taj će način ulje postupno preuzeti miris i prirodne spojeve iz ružmarina. Nakon toga sve procijedite kroz gusto cjedilo ili gazu i ulite u čistu bočicu. Ovako pripremljeno ulje mnogi tradicionalno koriste za masažu umornih mišića i zglobova nakon fizičke aktivnosti ili dugog radnog dana na nogama. Potrebno je nanijeti samo nekoliko kapi i lagano umasirati u kožu. Ako volite ovakve jednostavne prirodne recepte, pratite kanal jer uskoro donosim još jedan zanimljiv trik koji se godinama prenosi s koljena na koljeno.